Neka mi vješća slave, hvala. Poštovane dame i gospodo, sva srdačno pozdravljam i otvaram redovnu sjednicu Hrvatskog saveza županijske županije. Posebna mi je čast da danas pred nama mogu pozdraviti predsjednika Hrvatskog lovačkog saveza gospodina Ivicu Bigora. Predsjednika lovačkog saveza Virovitičko-podravske županije gospodina Monetu i tajnika. Predstavnike županije Osječko-baranjske. Normalno naše drage novine, te se predstavljamo i upravljamo. Dobili ste svi dnevni red, ja ću samo prvu točku, a onda će preuzeti rad. Sjetiško, budući da imamo samo jednog kandidata, onda nam nije potrebno ni povjerenstvo za kandidaciju tri člana, niti kandidacijsko povjerenstvo, jer po poslovniku koji ste dobili, to radi tajno sa koji treba lopom koje je to bilo. Ko je za? Hvala, protiv, E, da samo u početku molim naše goste da se odavde spadnije će, evo, počemo od predsjednika i od 27. Ma, hvala. Ovdje dosta glasno govorim, kao poštovani predsjedniče, radno predsjedništvo, kolege, gospodine iz lovačkih društava, skupštinari, evo, želim vam uspješan rad na ovoj skupštini, a poslije ćemo onda čestitke i ostatak govora da sad ne dužimo. Eto, hvala vam lijepo i želim vam uspješan rad. Poštovani lovci, dragi gosti, čast i zadovoljstvo ću vas mogu pozdraviti ispred Osječko-baranjske županije svoje osobno ime. Htio bih se zahvaliti dosadašnjem predsjedniku. Imali smo jednu jako dobru suradnju sa Osječko-baranjskom županijom. Županija je bila jedan partner u rješavanju problema koji smo zajedno imali. Tako će biti i u budućem. Pa evo, neću čestitati sada budućem predsjedniku, nego to ćemo na kraju čestitati. Evo, samo bih se još jednom htio zahvaliti na pozivu i što smo ovdje danas. Hvala lijepo. E, da bi ova skupština mora normalno regulo funkcionirati, moram i sada rada tijela skupštine, znači rada predsjedništva tri člana, predlaže da predsjednik rada predsjedništva bude gospodin Bruno Kovačević, ja član gospodin Drago Jukić i ja bude treći član. Da zapisničar bude Goran Andrašević, povjerovitelj zapisnika gospodin Kramanić i je gospodin Zbonašić. To je to. Ima li neki drugi prijedloga? A treba koji je za. Molim vas, sami glasaju oni koji su predsjednici društava, ja koji su danas ovdje jednosti. Očekujete većina. Protiv, suzdržan, hvala i jednosti. Molim, rado te slišao da te smo gospodine. Iskren rado predsjedništva i u svoje osobno ime sve skupno srdačno pozdravljam i zahvaljujem na povjerenstvu koje ste nam povjerili. Obzirom da je stari predsjednik rekao da je od 106 prisutno 86 udruga, sve odluke koje donosimo su pravovaljane. Prijedlog dnevnog reda ste svi dobili u materijalima, pa ga stavljam na raspravu da li ima netko prijedlog za promjenu, odnosno nadopunu dnevnog reda. S tim, za ove promjene koje je gospodin Stovnik već rekao, dakle, u
ova točka nema ovaj verifikacijske komisije i nema kandidacijske, znači imamo samo jednog kandidata. I zadnja točka što se potkrava greškica, to je na sve skupštine, ona točka razno, ova izborna skupština pa nema potrebe da bude točka razno. Ali evo, sve vas pitam, da li ima neko neki prijedlog za nadopunu dnevnog reda? Ukoliko nema, a vidim da nema, predlažem da prihvatimo dnevni red ovakav kakav je uz ove promjene. Tko je za? Protiv? Suzdržan ih nema, konstatiramo jednoglasno. Zahvaljujem. Druga točka je usvajanje poslovnika o radu skupštine. Poslovnik ste također svi dobili u materijalima. Nadam se da smo ga i pročitali. On je napisan vrlo jasno, ali za svaki slučaj evo ja pitam da li ima neku primjedbu, odnosno da li ima neku nadopunu poslovnika. Ukoliko nema, a vidim da se niko ne javlja, predlažem da prihvatimo poslovnik o radu skupštine ovakav kakav smo dobili materijala. Tko je za? Protiv? Suzdržan ih nema, konstatiramo jednoglasno. Idemo na treću točku današnjeg dnevnog reda, a to je izvješće o radu Skupštine Saveza u 2022. godini. Pod A, izvršnog odbora i njegovih povjerenstva i pod B, nadzornog odbora. Sjednice izvršnog odbora. Zapisnice sa sjednica izvršnog odbora dostavljene su svim članicama. Ovaj savez učlanjeno je 106 članica, 2911 lovaca. Broj zajedničkog osiguranja lovišta od naleta vozila na divljač provodi se između Hrvatskog lovačkog saveza i Ministarstva poljoprivrede. Lovištu je nastavljena provedba suzbijanja afričke svinjske kuge i ptičje gripe. Osječko-baranjska županija i prošle godine dodijelila je potporu za unapređenje lovstva onim društvima koje se javila na javne pozive s odgovarajućom dokumentacijom. Što se tiče suradnje sajmova lovne kulture, nakon dvije godine održana je proslava Svetog Huberta za Osječko-baranjsku županiju u Marijancima. Organizirano smo posjetili 13. centralnu proslavu Svetog Huberta u Udbini. Sajam Savori održan je na sajamskom prostoru Pampas u Osijeku od 22. do 24. travnja 2022. godine. Lovački savez Osječko-baranjske županije sudjelovao je na sajmu izložbom trofeja i dodjelom medalja te organizacijom drevnog kuhanja. Kuhanjem čobanca od strane lovačkih društava s područja lovnog ureda Našice sudjelovali smo na festivalu Dani slavonske šume u Našicama. Sudjelovali smo i na manifestacijama Dani lovnog ureda Osijek, lovački susret u Vardarcu, grokovski lov u Lovku. Što se tiče izobrazbe, na sjednici izvršnog odbora Hrvatskog lovačkog saveza održano u Belom Manastiru 4. veljače potvrđena je jedinstvena cijena ispita od 500 kuna putem platforme his.edu.hr. U našoj županiji održano je 9 ispita, a lovački ispit je položilo 307 kandidata, što je daleko najveća brojka među svim županijskim savezima u Hrvatskoj. Lovočuvarski ispit položilo je 13 kandidata. Lovno strijaštvo. Na području naše županije održana su 3 turnira u gađanju lovačkom puškom risanicom. Lovačko društvo Prepravica Šag Mar organiziralo je prvi memorialni turnir 107. brigade. Lovačko društvo Jelen Kopačevo organiziralo je prvi Jelenku, a u Lovačkom društvu Mursa Osijek održan je tradicionalni memorial Marijan Jukić. Predstavnici naše županije nastupili su na državnom natjecanju u lovno streljaštvu održanoj
u Zenici na kojem su završili 20. Lovna kinologija. Lovno-kinološki kup Sveti Hubert i kup za pse Vlasnog Gona u radu na divlju svinju održani su u Varaždinskoj i Krapinsko-zagorskoj županiji. Naši predstavnici Vladimir Mak, Vjekoslav Pavlečić i Antonio Kovčavoja u lovno-kinološkom skupu Sveti Hubert osvojili su drugo mjesto sa psima njemačkim oštovačkim pičkom. Što se tiče ocjenjivanja trofeja divljači, u sezoni 2021-2022 na području 6 ureda ocijenjen je 841 trofej, od čega je 192 bilo medalje. 40 medalja bilo je u vrijednosti zlata, 62 u srebru i 90 u bronci. Molimo nazočne na skupštini da dobronamjernom raspravom nadopune ovo izvješće. Dobro, razumno. Za nadzorni odbor mora gospodin Benka da. Hvala gospodine predsjedavajući, gospodine predsjedniče, gospodine predsjedniče Saveza. Meni je ovo izuzetna čast i zadovoljstvo pozdraviti za sve posebno gospodu kolege Lovce u ime nadzornog odbora, naravno i moje ime. Evo ja ću dati izvješće nadzornog odbora. Znači, izvršni odbor Lovačkog saveza Osječko-baranjske županije tijekom 2022. godine razvio prema godišnjem skupštini usvojenom planu i programu rada kao i prema usvojenom financijskom planu. U 2022. godini shodno uvidu u zapisnike vidio je da je izvršni odbor na svojih 7 održanih sjednica imao dovoljno broj prisutnih članova, a sve odluke donijeti s većinom glasova, a na osnovu čega je konstatirano da nije bilo kršenja statuta. Na većini sjednica bio sam prisutan ja kao predsjednik nadzornog odbora i neko od članova nadzornog odbora. Pregledom financijskog poslovanja utvrđujem da se isti vodi putem jedinstvenog žiro računa FINA u Osijeku, isto je rađeno po međunarodnim računovodstvenim standardima, te pravilnicima struke. Konstatira se da je cjelokupna knjigovodstvena financijska dokumentacija propisana, što znači da je ažurno revidirana, odnosno potpisana odgovornih osoba Saveza, te kao takva propisana kroz knjigovodstvene kartice i uredno uložena u registratore. Kartice na uvezane i sve to uloženo u vašim savjetima. Pošto još nije sva financijska situacija bila gotova, znači pošto je evo tek završetak godine bio, nemamo financijski znači, izveštaj, to ćemo naknadno na sljedećoj sjednici, znači kad završni račun bude napravljen, isti će biti pregledan, a članovi skupštine biti upoznati sa financijskim stanjem na idućoj skupštini. Moram isto također naglasiti da, pošto je ovo izborna godina, pošto je bio raspisan natječaj za kandidata za predsjednika Saveza, da je nadzorni odbor isto pratio odvijanje natječaja i moramo reći da se prijavio samo jedan kandidat, znači koji je ovo, mislim da je pravovaljani, sve smo gledali, znači čak smo imali, smo tražili da bude izvješće povjerenstva za pravna pitanja, tako da ne bi bilo nekih, jer je bilo koje kakvih upita, koji za svake izbore, pa tako i za ove, znači mi smo, povjerenstvo se sastalo, evo ja ću vam pročitati povjerenstvo, znači 5.1.2023. sa početkom u 19 sati održana je sjednica povjerenstva za pravna pitanja u sastavu Antun Schmidt, Paolo Gagro i Vjekoslav Arambašić. Sjednici su prisustvovali predsjednik Saveza Zlatko Stonek i Goran Drašević,
ispred stručne službe Saveza. Ja? Povjerenstvo je sastavilo zbog nadolazeće izborne skupštine Saveza, analizirana je kandidatura za predsjednika Saveza koji je podnio gospodin Anton Blažević, jer on jedini je podnesu to i naravno i dao je svoju listu. Znači, zaključak povjerenstva je da nema prepreka da Anton Blažević bude kandidat. Da ne postoji prepreke za imenovanje za predsjednika. Znači, to su oni donesli jednoglasno. O tome smo se evo mi vodili kao nadzorni odbor i na jednoj sjednici isto i za izvršnog odbora. Imali smo sjednicu nadzornog odbora gdje smo evo, nadzorni odbor u sastavu Vlado Beko kao predsjednik, Zoran Novoselec, Stjepan Bošnjaković, Dražen Cvetko kao članovi uz prisutu predsjednika Saveza, Vlatka Stolnik i stručne službe Saveza, dana 16.1.2023. godine u Osijeku, sastav se kako bi raspravio o odluci izvršnog odbora, jer izvršni odbor je na svojoj zadnjoj sjednici donesao sa 5 glasova protiv i 4 glasa za, znači da nije kao kandidatura izbora. No. Izvršni odbor, nadzorni odbor je donio, znači, jednoglasnu odluku, pošto je predsjednik na tom izvršnom odboru stavio veto na tu odluku, a on ima pravo na to, da se ne prihvaća takva odluka izvršnog odbora, te da se izborna skupština održi danas, znači 27.1.2023. godine u Đakovu i da skupština kao najveće tijelo udruge jedina može odlučivati u regularnosti skupštine. Svi prisutni članovi nadzornog odbora pročitali su izvješće povjerenstva za pravna pitanja od 5.1.2023. u kojem je zaključeno da nema prepreke da Anton Blažević bude kandidat za predsjednik, te su tako izvješće jednoglasno. Evo, to smo mi, tako da budete upoznati, da smo kao nadzorni odbor evo po sebi vodili prihod. Evo toliko od mene. Hvala. Hvala lijepo gospodinu Beku iz nadzornog odbora. Što se tiče financijskog izvješća, ono će biti pripremljeno za sljedeću skupštinu, obzirom da još nije sva, nisu mi stigli sve računi i nije završeno. Evo, čuli ste izvješća izvršnog odbora i njegovih korijesta, nadzornog odbora, da nam raspravu po izvješću. Ako neko hoće, izvolite se ovdje. Obzirom da se niko ne javlja, predlažem da prihvatimo izvješća ovako kako su pročitane. To je za, protiv i suzdržan, nemamo, hvala. Idemo na petu točku današnjeg dnevnog reda. Obzirom da je ovo izborna skupština, da bi mogli izabrati novo članstvo, moramo razriješiti stare članove. Tako da smo mi u obavezi dati razrješnicu predsjedniku Saveza, izvršnom odboru, nadzornom odboru, stegovnom sudu i arbitražnom sudu. Mislim da ove točke nema potrebe. Da, ne. Da nema potrebe za raspravu, da možemo odmah glasati. Ko je za? Da damo razmisliti. Hvala vam lijepo. Prelazimo na šestu točku današnjeg dnevnog reda, a to je izbor predsjednika Saveza Osječko-baranjske županije. Kad ste pratili ovo izvješće gospodina Beka, on je već napomenio u svom izvješću da se nije stigla nijedna pravovaljana kandidatura za izbore osim gospodina Antona Blaževića, tako da danas nemamo drugog kandidata. Pa prema tome dajem na glasanje prijedlog
da gospodin Antun Blažević bude predsjednik Lovačkog saveza Šibeničke županije. Tko je za? Da li ima neko tko je protiv? Suzdržani? Jedan glas suzdržani koji se načinu prvi je odata po suzdržani. Dobro. Hvala vam lijepo. Čestitam novom predsjedniku, pa mislim da odradimo i ovaj izbor. Sve broj, pa ćemo onda dati riječ predsjedniku da nam se obrati. Za izbore i potvrđivanje. Da li ovaj, da pročitamo sve vrijeme u pojedinačku, obzirom da ovdje samo jedna kandidatura. Naime, radi se o izboru za nadzorni odbor, za strukovni sud i zaključeni sud. Pod broj 3.
organizirati proslavu Svetog Huberta za Osječko-baranjsku županiju. Pod broj 4. Učestvovati na svim manifestacijama koje organizira Hrvatski lovački savez poput državnog prvenstva u lovnom streljaštvu i lovnoj kinologiji te zajedničke proslave Svetog Huberta i sl. Pod broj 5. Snažno raditi na promidžbi lovstva kroz pozitivnu promociju lovstva građanima i objavama u medijima. Pod broj 6. Aktivirati se vezano u sprečavanje šteta na poljoprivrednim kulturama, ali i u šumskim sastojinama koje nastaju prilikom podizanja nasada, zalagati za zajedničko osiguranje usjeva i zalagati za suzbijanje bolesti divljači. Pod broj 7. Organizirati ocjenu lovačkih trofeja za zvanice Saveza bez naknade za lovačke grupe. I pod 8. Provoditi pravilnik o izobrazbi kadrova za osposobljavanje u lovstvu vezano uz uvjete i načine upisa u programa izobrazbe, početak i trajni programa izobrazbe, praćenje i ocjenjivanje uspjeha polaznika te način provođenja i tijek izobrazbe. To bi bio ukratko plan koji je predviđen. I donošenje odluke o članarini. I Pardon. Da. Da li još donijeti odluku o visini članarina? Evo, ja sam dobio ovdje u prijavima da bi odluka upisnina pravnih osoba bila društva 1327 eura. Upisnina Lovačkog saveza Osječko-baranjske županije 66 eura i 36 centi. Članarina Hrvatskom lovačkom savezu 39 eura i 82 centa i članarina Lovačkog saveza Osječko-baranjske županije 26 eura i 54 centa. Članarina pravnih osoba, znači Lovački savez Osječko-baranjske županije 199 eura i 8 centi i Hrvatskom lovačkom savezu također 199 i 8 centi. To je ukupno 398 eura i 16 centi. Evo, ja vas molim da prihvatimo plan rada i da donesemo odluku o visini članarine. Dakle, prvo, da li se prihvaća plan rada? Tko je za? Prosim. Uzrečenih nemamo, hvala. A odluka o visini članarine ovako kako smo pročitali. Tko je za? Protiv? Uzrečenih nemamo, hvala. Evo, sad koristim priliku još jednom čestitati novo izabranom predsjedniku. Da nam se obrati. Prije svega sam vas pozdravljam, rada predsjedništvo, predsjednika Hrvatskog lovačkog saveza, drage goste iz susjedne županije, kolege iz Osječko-baranjske županije, gospođe i gospodo lovci, ja vam se zahvaljujem na ovom izboru. Moram reći da sam jako zadovoljan što je ovoliki broj došao. Prvo bi se malo predstavio. Neki ljudi me poznaju iz nekih drugih ovdje prisutnih, obaške ljudi iz lovstva, ali iz nekih drugih događanja. Znači, ja sam Antun Blažović, lovac sam 25 godina, 26. Umirovljenik sam, umirovljenim brigadijem u mirovini, trenutno i radim obnašnu dužnost savjetnika u kabinetu ministra hrvatskih branitelja. Vodim još neku braniteljsku udrugu, ali to je sve manje bitno. Drago mi je da sam dobio ovu potporu koja će mi biti poticaj da radim na boljitku, da lovstvo mijenja, promijeni percepciju kod građana. Što se tiče samog lovca i samog lova, svi znamo da je lov nastao kad je čovjek postao. Međutim, percepcija u današnje vrijeme kako od razno raznih organizacija, zelenih, ovih, onih, se mijenja i svi nas doživljavaju na posebno drugačiji način. Meni je zadaća da
promijenim to, baš što se tiče Osječko-baranjske županije, da surađujem sa lovačkim udrugama, koja je zadaća nakon konstituiranja izvršnog odbora će mi biti da sa dopredsjednicima obiđem logore urede i da vidimo kakvi nas problemi muče. Sva lovačka društva većinom mislim da imaju iste probleme, pa da to pokušamo riješiti kako na nivou Hrvatskog lovačkog saveza, tako na nivou Osječko-baranjske županije. Ja neću puno duljiti, kažem, drago mi je da se dobro, ali skoro jednoglasno i ovaj suzdržan glas mi daje još veći poticaj da kupim svom snagu. Još jedan put vam hvala, zahvaljujem se gospodinu Stolniku koji je 24 godine dao sebe cijelo u tu lovačku organizaciju, u lovački savez, u lovstvo, u lovce i zahvaljujem i njemu i svim onim izvršnim odborima koji su radili na nama da, eto, da nam bude bolje. Ima veća. Niko nije pametan toliko, svi mi imamo grešaka svojih propusta, ali ljudski je riješiti. Ne može riješiti to neko ne radi. Stoga još jedan put se zahvaljujem Zlatko tebi na vođenju. Moram naglasiti još jednu stvar. Žao mi je što je prolazilo ovo, ali neću se puno vraćati na to. Ta moja kandidatura i to kako je prošla nebitno. Prvo i osnovno kad je došla grupa lovaca iz lovačkih društava, pitali su me da li bi želio biti kandidat za predsjednika županijskog lovačkog saveza. Prvo što sam pitao, da li se gospodin Stolnik kandidira. Pa rekli su ne, onda sam pitao. Jer gospodina Stolnika cijenim i poštivam i kao čovjeka, i kao lovca, i kao predsjednika lovačkog saveza. Znači, jedina stvar koja me ajde da kažem, usmjerila vrijeme taj lovački savez je bio to što se gospodin Stolnik neće. Evo još jedan put vam hvala, ja se nadam da vas iznevjeriti neću, imat ćemo izbore za 4 godine, pa ako sam bio loš, skupština je tako ja će. Hvala vam još jednom, pa ja mislim da neće nam potrebno. Hvala gospodine predsjedniku. Evo pozivam ako neko od gostiju još neko da se obratiti sa par riječima. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, gospodine predsjedniče Hrvatskog lovačkog saveza, novo izabrani predsjedniče Ante, evo odmah da čestitam Anti na izboru. Mi smo prijatelji još 1991. godine, bili smo zajedno u specijalnoj policiji, gdje Ante kao dragovoljac Domovinskog rata sudjelovao od samih početaka. To je za mene vrlo bitno, možda za nekog nije, ali evo ja, izuzetno mi je drago da imamo i takvu kadra danas u Hrvatskom lovačkom savezu. Nadam se da će i znam, da je uporan, ono čega se prihvati, da će to i odraditi. Zahvaljujem se i gospodinu Stolniku na dosadašnjem radu. Mi smo puno surađivali kao dvije županije i nadam se da će tako i ostati. Vi ste jedan od najvećih saveza u Hrvatskoj, a u Slavoniji smo jedni od najbogatijih lovišta i to samo mora ići naprijed, ne može ići unazad. I dobro je da dođu mladi ljudi, još mlađi, da se uključi ovaj rad koji traži ipak žrtvu, ne samo uživanje, tako je to. Evo, ja vam želim svima skupa u buduće dobar rad i nadamo se da ćemo se sresti još puno puta. Hvala lijepo. Zahvaljujemo gospodinu Buneti na lijepim riječima. Evo, možemo još predsjednika da nam se obrati. Ovo sam iznenadio na početku, nisam se pristila toliko da se nema zabiti. Evo, prvo čestitam novo izabranom predsjedniku, izvršnom odboru, nadzornom, arbitražnom i stegovnom sudu. Očekuje puno posla koji sve nas, a isto tako zahvaljujem se Zlatku Stolniku, evo na ovih 24 godine, gotovo 20 godina smo radili zajedno i doista suradnja je bila više nego dobra, više nego odlična. Rezultati su vidljivi,
Znate da je Savez ove godine, odnosno prošle godine, uveo edukaciju, znači putem online platforme. Najveći broj doista je položilo u Osječko-baranjskoj, gotovo 350 i 70 lovaca. Neke županije nisu imale svega desetak. Ono što nas čeka i vas što čeka, nadam se da ćemo to uspješno privesti kraju, u tijeku su izmjene dopune zakona o lovstvu, a možda čak i novi zakon. Problem naleta na divljač ovoga je eskalirao do te mjere da se niko nije javio za osiguranje. Od 1.6. prošle godine to radi Savez. Do sada gotovo 3000 naleta je evidentirano, znači u ovih gotovo 8 mjeseci. Prosječna šteta isplaćena po vozilu je nekakvih 11.500 kuna. Najviše imamo nagodbi koje su cirka oko 9.500 kuna isplaćeno po vozilu. Zatim regresa od osiguravajućih kuća, što je svakako nekorektno ovoga, da ne potrebe neku drugu riječ, gotovo 16.000 kuna po vozilu i popravci u servisima, gotovo 23.000 kuna je prosječni iznos te štete. Ono čega se ovoga morat ćemo prihvatiti, a naše ministarstvo mora to priznati, imat ćemo dvije sjednice za zakon i dalje pokušava izriješiti problematiku poljoprivrede, šteta u poljoprivredi. Znate da smo korisnici istog prostora, često puta mi smo zakupnici prava lova, poljoprivrednici su zakupnici državnog zemljišta, država je prebacila tu, ovoga da tako kažem, lopticu između nas, da se mi moramo svađati i navlačiti ko je kriv, ko je u pravu. Ima puno sudskih sporova, iznosi su veliki, osiguranja to ne žele pokrivati i u bliže budućnosti ćemo to svakako morati riješiti, a nadamo se da će to biti u ovoj godini. Ministrica ima volju pokazati da to riješimo i nadamo se da ćemo to i privesti ovoga i privesti kraju. Mi smo imali sjednicu prije nekoliko dana na području Virovitičke u Višnjici i donijeli smo isto tako neke odluke, neke nove smjerove. Ići ćemo ovoga, okrenut ćemo se prema lovstvu, ići ćemo nekako znanstvene istraživanje, praćenja divljači, problema koje imamo, prvenstveno kod bijelinske divljači sa metiljem, zatim sa nestankom srne i sa sve većim brojem smanjenja sitne divljači. Od zeca, fazana, pa ovoga trčke, u Dalmaciji kao znate. Danas smo jedan sastanak sa ministrom Fuchsom, da bismo probali iznaći ovoga izvore financiranja, znači zajednički savez i znanstvene institucije, naši fakulteti, katedre za lovstvo, da se malo više uključe u problematiku, znači divljači, uzgoja i ovoga i očuvanja, znači što većeg broja lovne divljači. Eto, neću dužiti, nadam se da će novi predsjednik se ovoga angažirati oko ove problematike, da će zajedno sa ostalim 21 članom 22. ličnog odbora doprinijeti da doista ovoga te rezultate i ostvarimo i da lovstvo dalje ostane u ovakvom broju kakvom je sada. Imamo preko 68.000 članova, jedino što imamo jedan problem, a to je problem starenja. Znači preko 60% je starije populacije od 55 godina i s tim ćemo se morati ovoga isto tako uhvatiti u koncu. Evo, želim vam uspješan nastavak i ove skupštine i ovoga rada po lovačkim udrugama. Lovna sezona je pri kraju. Nadam se da ste uspješno završili ovaj dio. Dostavljamo nam ovdje naše točine radne akcije. Nadam se da će nastaviti veliki dalje sa jednakim trudom i zalaganjem i sa novim vodstvom i ostvariti što bolje rezultate. Evo, svima vama dobra pomoć. I na samom kraju, vama kolegama lovcima, zahvalio bih vas na nazočnosti u ovakvom velikom broju za današnju skupštinu, a također i na vrlo korektnom i pristojnom ponašanju tijekom sjednice. Svim našim gostima se zahvalio na lijepim riječima podrške. I s ovim prije nego što zaključimo sjednicu, još bih dao riječ gospodinu Glavuću, koji je naš domaćin i koji će vas sad pozvati na... Kao i druge, to bi